U Velikoj galeriji grada Zaboka održana je svečana dodjela svjedodžbi njegovateljica u sklopu približno 9 milijuna i 300 tisuća kuna vrijednog projekta Mi pomažemo starije MIPOS, koji se financira iz Europskog socijalnog fonda. Biće nam prvi rođendan. Prošlu godinu smo potpisali ugovor u Murskom središću, odnosno gradonačelnik Ivan Hanžek potpisao ugovor s ministrom Pavićem vezano za projekt MIPOS. Dobili smo alokacije 9 milijuna i 351 tisuću kuna. U sklopu projekta smo proveli niz aktivnosti. Ono što je najbitnije spomenuti je da smo 1.7. zaposlili 55 žena. Kriterij za zapošljavanje bio taj da su oni u tom trenutku bile prijavljene na Hrvatski zavod za zapošljavanje i da imaju maksimalno završeno srednju školu. Istim tim danom počela je briga o 313 korisnika s područja naše županije. Sljedeći važan datum koji bi istaknula je 15.10. kada je počela edukacija žena koje su u programu MIPOS. Do njih se 22 dociralo za posao gerontodomaćice, a danas eto svečano dodjeljujemo diplome za 30 njegovateljica. Svjedočbu je primila je Tamara Risek iz Mihovljana, koja nam je ispričala kako brine o pet korisnika i oni su zadovoljni i veseli čim ju vide. I kod mene je takav slučaj, većinom budemo se sjele, budemo si popričale njihove dogodovštine kroz vikend, njihove probleme, neke stvari koje ih muče od prošlosti. Tako da većinom više im znači to druženje nego bilo kakvo pomaganje u čišćenju ili takvim nekim stvarima. U sklopu projekta održana je i edukacija u području njegovateljice, te su polaznicima svjedodžbe uručili voditeljica projekta MIPOS, zamjenica gradonačelnika Zaboka Valentina Đurek i župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar. Nažalost ima pojedinaca, ali i obitelji gdje su ostali stariji sugrađani živjeti sami. I njima je prije svega potrebno svakodnevni kontakt sa nekim da vidite jel su dobri, da li im nešto treba, ali od onoga da se nekome opere, da se nekome skuha, da se otiđe u dućan i da mu se donese nekakva roba, bitna je ta topla riječ, da mogu s nekim komunicirati i da mogu na neki način se u krajnjoj liniji izjadati. I to je s jedne strane dobrobit ovog projekta, a s druge strane mi smo 32 ženske osobe gdje je momentalno omjer nezaposlenih u županiji oko 52% su žene, a 48% muškarci, koji su izgubili posao na tržištu rada, su prekvalifikacijom i dobivanjem diplome njegovateljice otvorili svoj novi prostor za zapošljavanje. Ne samo u ovom projektu koji traje do 1.6.2020. godine, nego se stalno u Zagorju otvaraju novi domovi za starije i nemoćne. One imaju sada preduvjete da dobe i stalan posao. Znači njih 32 otišli su s burze rada, dobili su svoju plaću, dobili su svoje radno mjesto, a s druge strane i mi kroz regionalnu lokalnu samoupravu već sada možemo osluškivati gledati prema novoj financijskoj omotnici da li će biti još takvih europskih projekata i da onda jedan dio od njih koji neće u međuvremenu uspjeti naći posao na tržištu rada da na neki način se osigura zapošljavanje za neko buduće razdoblje. Sudionicima projekta čestitao je gradonačelnik Zaboka Ivan Hanžek i potpredsjednik Hrvatskog sabora Siniša Hajdaš Dončić, koji su pohvalili ovaj projekat te istaknuli da se ovako pokazuje ne samo ona financijska dimenzija iskorištavanja novaca iz europskih fondova, nego i ono što je važnije, poboljšanje životnog standarda stanovnicima Republike Hrvatske.